Dragi prvašići, dobrodošli na još jedan sat hrvatskoga jezika. Prošli puta smo govorili o školi, a danas ćemo nešto na hrvatskom jeziku govoriti o prometu. Današnji sat u vašoj početnici zove se kreni ili stani. Pa kad vi možete krenuti, kako se krećete, a kad trebate stati? Danas ćemo govoriti upravo o tome. Za današnji rad treba će ti tvoja početnica, prvi trag, prvi dio, jednako kao i za prošli sat. Sigurno sad već znaš gdje se nalazi, pa ju pripremi. Ne moraš ju još otvarati, neka ti bude pri ruci za kasnije. Promotri ovu ilustraciju. Ja ću postavljati pitanja, a ti odgovaraj glasno na njih. Što vidiš na ilustraciji? Što je, odnosno tko je ovo? To je dječak, bravo. Dječak se kreće. Kako se zove ovaj dio po kojem on hoda? Točno, to je pješački prijelaz ili ga kraće zovemo i zebra, tako je. A što je ovo ispred dječaka? Ovo je semafor. Na ilustraciji po ovim crtama možemo zaključiti koje svjetlo gori na semaforu, koje je svjetlo upaljeno. Tako je, zeleno. Može li dječak prelaziti pješački prijelaz, odnosno cestu, kad gori zeleno svjetlo na semaforu? Može, tako je. A što dječak treba učiniti kada je upaljeno crveno svjetlo na semaforu? Tada mora stati, odnosno ne smije krenuti, ne smije prelaziti cestu. Zato se i današnji sat zove kreni ili stani. Pripremi svoj prstić. Ja ću reći kreni ili stani, a ti pokaži prstom boju na semaforu koja bi odgovarala toj riječi. Ponovimo, kad kažem kreni, prstom ćeš pokazati na zeleno svjetlo. A kada kažem stani, prstom ćeš pokazati na crveno svjetlo. Slušaj pozorno. Stani. Kreni. Stani. Kreni. Kreni. Stani. Bravo. Sada se nasloni i poslušaj pjesmu Mladena Kušeca koja se zove Priča o prometnim znacima. Bez obzira što je naziv ove pjesme priča, ovo je i dalje pjesma. O pjesmama i pričama učit ćemo kasnije tijekom školske godine. Poslušaj. Jednom davno, da ne bi bio beskoristan stvor, jedan je čovjek izmislio semafor. Za pješake ima dvije boje. Crvena znači stoj, mali moj. Zelenu kad vidiš, sam sebi možeš reći kreći. Kako ti se svidjela ova kratka pjesma? O čemu ona govori? Na početku pjesme doznajemo što je izmislio čovjek. Sjećaš se? Tako je, čovjek je izmislio
semafor. Znamo li kad se to dogodilo? Pjesnik kaže da je to bilo jednom davno. Koliko boja ima semafor za pješake? 2, tako je. Koje su to boje? Crvena i zelena, kao i na našoj ilustraciji. Što znači crvena boja na semaforu? Izvrsno. I ostalo nam je još pogledati na ilustraciji što dječak nosi u ruci. Sladoled, tako je. Možeš li zaključiti po tome što nosi u ruci, ali i po tome kako je odjeven, u koje godišnje doba bi ovaj dječak mogao prelaziti ovaj pješački prijelaz? Dječak ima majicu kratkih rukava, pa možda to može biti i ljeto. To je najtoplije godišnje doba. Rekli smo dakle da pjesma govori o semaforu, da semafor za pješake ima 2 boje, da crvena znači da treba stati, a zelena da se može krenuti. U tvojoj početnici postoje još 3 zadatka. Ja ću ih pročitati, a ti ćeš ih riješiti. Prvi zadatak kod ove prve žaruljice je zapravo jedno pitanje. Poslušaj pažljivo i odgovori. Što radiš kad vidiš zelenu boju na semaforu? Stanem ili krenem? Što misliš da je točno? Kad vidim zelenu boju na semaforu, tada krenem. Naučili smo prošli puta da ćemo ove zadatke rješavati tako da ispred točnog odgovora zaokružimo slovo. Ovo je malo slovo B, njega ćemo učiti ove godine i treba ga zaokružiti jer je ovo točan odgovor. Poslušaj sada zadatak uz drugu žaruljicu. Ispričaj što bi se moglo događati kad ne bi postojao semafor. Ispričat ćeš to, ali ćemo ti malo pomoći. Poslušaj nekoliko pitanja. Čemu semafor služi? Semafor upravlja prometom. On govori vozilima i pješacima kada trebaju krenuti, a kada trebaju stati. Tko treba krenuti, a tko treba stati. On zapravo služi tome da se svi sudionici u prometu osjećaju sigurno, da se ne bi događale nikakve prometne nezgode. Ako se i vozači i pješaci pridržavaju pravila koja pokazuje semafor, onda će biti sigurni u prometu. Sada ćeš zaustaviti ovaj video i ispričati svojim riječima što bi se moglo događati kad takvog semafora ne bi postojalo. Kada ispričaš, ponovo pokreni video. Sigurna sam da su vaše priče bile zanimljive i da sada još bolje razumijete zašto semafori moraju postojati i zašto se i pješaci i vozači moraju pridržavati pravila koja im nalaže semafor, kada trebaju stati, a kada trebaju krenuti. I ti se pridržavaj tih pravila. Krenimo sada na treću žaruljicu. Ovdje nešto moramo čitati. Ovdje nam je zadana jedna boja, ovdje još jedna, a ovdje su ilustracijama prikazane neke riječi. Čitajmo zajedno. Koja je ovo boja? Crvena je to boja, tako je, a ova riječ ovdje piše crveno. Crveno svjetlo na semaforu.
Na primjer, pročitajmo zajedno još jednom. Crveno. Osim crvenog svjetla na semaforu postoji i drugo svjetlo, a to je zeleno. Tako je, pročitaj još jednom. Zeleno. Izvrsno. Ovo je jedan semafor. Ovo je riječ koja označava semafor. A osim semafora u prometu postoje i prometni znakovi. Ovo je jedan takav znak. Prometni znak na kojem nešto piše. Ovo je znak za vozače. Na njemu piše stop i kada ga vozači vide, moraju zaustaviti svoje vozilo. Sada otvori svoju početnicu na stranici 1.6 i riješi ovaj zadatak koji smo malo prije zajednički riješili. Zaokruži slovo B koje se nalazi ispred točnog odgovora. Dok rješavaš, zaustavi video, a kada riješiš, ponovo ga pokreni. U tvojoj početnici na sljedećoj stranici, a to je stranica 1.7, nalazi se još nekoliko zadataka. Prvo ćeš sama ili sam riješiti ovaj zadatak uz ovu žaruljicu na vrhu stranice. Ja ću ti pročitati zadatak, a ti ćeš ovdje nešto nacrtati. Dok crtaš, zaustavi video, a kada nacrtaš, ponovo ga pokreni. Zadatak glasi ovako. Nacrtaj predmet koji ti je važan. Pokušaj doznati tko ga je izumio. Sjećaš se da smo rekli da pjesma govori o semaforu kojeg je izumio jedan čovjek. On ga je prvi izmislio. I od tada semafor postoji. On nam je jako važan i pomaže nam u prometu. Zbog njega se u prometu osjećamo sigurno. Koji je predmet tebi važan? Promisli. Možda neki predmet koji ti služi svaki dan, bez kojega ne bi mogao zamisliti svoj život. Taj predmet trebaš nacrtati ovdje. Kad završiš crtanjem, ponovo pokreni video. Biće zanimljivo pokazati tvojoj učiteljici ili učitelju sve predmete koje si nacrtala ili nacrtao ti i tvoji prijatelji. A pokušaj još i doznati tko je taj predmet izumio. U tome ti mogu pomoći stariji. A doznali smo da je semafor izumio čovjek. Zapravo, sve stvari oko nas su izumili neki ljudi. Oni se zovu izumitelji. Izumitelji stvaraju nove predmete. Mnoge su stvari izumitelji izumili u povijesti, ali i danas. O tome ćeš učiti i u starijim razredima osnovne škole. Za svoju domaću zadaću pripremili smo ti još jednu zanimljivost. Ja ću ti pročitati zanimljivost i reći što je tvoj zadatak, a ti ćeš zadatak napraviti za zadaću. Čovjek koji se zvao Ivan Vučetić otkrio je da je svaki otisak prsta neponovljiv, jedinstven. Svatko od nas ima otisak na prstu koji je samo jedan jedini. Samo mi imamo taj otisak i nitko drugi na svijetu. On je izumio kako možemo s pomoću otiska prsta otkriti osobu kojoj taj otisak pripada. Zato, kad budeš velik i dobiješ osobnu iskaznicu, morat ćeš ostaviti svoj otisak prsta
jer ćete po njemu uvijek moći pronaći. O tome nešto možeš pitati i svoje roditelje jer su to oni činili. Pa u prvom zadatku u ovom prostoru ostavi svoj otisak prsta. Zamoli roditelje da ti pomognu. Prst moraš namočiti u neku tekućinu koja je tamnija, samo vrh prsta i u početnici otisnuti, dakle pritisnuti taj prst na papir nekoliko sekundi i nakon toga ga dići. Na taj način ćeš dobiti svoj otisak prsta. Potom ćeš dovršiti ovaj redak crtajući, odnosno pišući ovakvu zakrivljenu crtu, a u trećem zadatku imaš neke životinje i neke njihove tragove, odnosno otiske njihovih nogu i ruku. Tvoj zadatak je da crtom povežeš životinju i otisak koji joj pripada. Dobro pogledaj veličinu životinje i oblik otiska. Ovo je samo tvoja procjena i nije važno hoćeš li pogriješiti ili ne. I o tome ćeš nešto učiti u sljedećim razredima svoga školovanja. Došli smo do kraja današnjega druženja i zato te veselo pozdravljam do sljedećeg susreta. Doviđenja!